večeras mogu obavijestiti Američki narod i svijet da su Sjednje države obavili operaciju u kojoj je ubijen Osama bin Laden, vođa al qaide i terorist koji je odgovoran za ubojstvo tisuća nevinih muškaraca, žena i djece. Čini se da se jedno poglavlje u borbi protiv terorizma zatvorilo, da bi se drugo poglavlje otvorilo za sadašnjeg predsjednika samo tri godine poslije. Moji su narodnjaci, večeras vam želim govoriti o onome što će Sjednje države poduzeti zajedno s našim prijateljima i saveznicima da bi oslabili i na koncu uništili terorističku organizaciju znanu kao ISIL. Od tog govora u septembru 2014. godine u kojem je iznijeta američka strategija protiv militantne grupe islamske države, administracija predsjednika Obame radi na suzbijanju onoga što Seth Jones iz korporacije RAND naziva sve većom prijetnjom. Oni su se proširili u Libiju, Jemen, Somaliju, Afganistan, Pakistan i na druge lokacije, sve ukupno na desetak mjesta. Danas primjećujemo više džihadista, boraca, razina nasilja i skupina nego ikad prije. Neki tvrde da predsjednikova upotreba dronova i zračnih napada, specijalnih snaga i pojačane opreznosti na domaćem terenu kako bi se uzvratilo prijetnjama, osobito nakon terorističkih napada 2. decembra u San Bernardinu, da sve to nije bilo dovoljno. Ideja da se suprotstavimo ISIS-u bez ozbiljnije vojne strategije, kao i da se možemo nositi sa Sirijom bez ozbiljnije vojne strategije, je nastrana ako sami sebi kažete ne želim upotrijebiti vojnu silu i zato činim sve što mogu bez nje, time ste već uklonili jedan od svojih najvažnijih alata. Jones kaže da ne poziva na invaziju na samom tlu Sirije ili Iraka, opciju koju predsjednik Obama uporno odbija, već na odlučniji stav od prvog dana. Naravno, uvijek možete reći, oh, da sam bar uradio ovo, da smo bar učinili ono, da smo ranije bombardirali Asada, da smo duže ostali u Iraku, ali ne mislim da i onako ne bi bili suočeni s vrlo teškim i vrlo dugoročnim izazovom. Za predsjednika Obamu ovaj izazov se manifestirao kod kuće gdje je od napada u San Bernardinu provodio dane nastojeći uvjeriti američke građane da su sigurni usprkos terorističkoj prijetnji za koju kaže da je stvarna i da se razvila u novu fazu koja uključuje samo radikalizaciju.